U Kupljenovom je otvorena, obnovljena i dograđena zgrada osnovne škole Kupljenovo, koju su zajedničkim sredstvima financirali Zagrebačka županija i grad Zaprešić. Otvaranju su prisustvovali gradonačelnik Zaprešića Željko Turk te župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić. Na sam dan grada Zaprešića je u Kupljenovom otvorena nova, obnovljena i dograđena zgrada osnovne škole Kupljenovo. Riječ je o projektu koji je preko 22 milijuna kuna vrijednost ulaganja koje su uložili Vlada Republike Hrvatske, odnosno Ministarstvo regionalnog razvoja, Zagrebačka županija i grad Zaprešić. Meni osobno kao nekad polaznik u ove škole čini iznimno zadovoljstvo da danas mogu reći da djeca Pojatna, Kupljenova, Ruševca, Kupljenskoga od danas imaju suvremene europske uvjete školovanja u jednoj smjeni. U školu je sagrađena i sportska dvorana, tenis sadržaja koja će pospješiti bolje odvijanje nastave. Ono što danas mene posebno vuku emocije jeste da ova investicija je zapravo doprinos grada Zaprešića pronatalitetnoj politici, te uz obnovu osnovnih škola u Pojatnom, u Jablanovcu, te upravo završene rekonstrukcije osnovne škole Ljudevit Gaj, a kada je riječ o energetskoj učinkovitosti, zapravo zaokružujemo osnovnoškolski projekt u Zaprešiću uz konstataciju da je pred nama još izgradnja, gotovi su projekti osnovne škole Augustinčić. Prema uredbama i zakonima osnovna škola treba imati najmanje 150 polaznika. Nas ovdje ima više nešto od tog broja i vjerujem da će tako to biti i dalje. Iz ovog kraja na svu sreću se ne odlazi, te vjerujemo da će se pronatalitetna politika ovdje nastaviti. Inače, ove godine u Zaprešiću imamo generalno više osnovnoškolaca, a imamo i više prvoškolaca, to me veseli. Zagrebačka županija je u ovom projektu sudjelovala s nešto više od 5 milijuna i 400 tisuća kuna. Ja sam sretan što evo svake godine s početkom školske godine ili nešto oko početka otvaramo nove objekte, bilo škole, bilo športske dvorane, bilo rekonstruirane ili dograđene, a prije svega na radost i veselje naše djece, roditelja, a siguran sam i svih građana koji su s tog područja. Iako je osnivač ove škole grad Zaprešić, Zagrebačka županija se rado uključila u financiranje njene dogradnje. Prije svega reći ću da Zagrebačka županija niz godina iz svog proračuna izdvaja značajna sredstva za izgradnju i dogradnju škola i športskih dvorana. Tako ove godine kroz naš odjel za prosvjetu, šport i kulturu je izdvojeno oko 150 milijuna kuna, od čega oko 50 milijuna kuna samo za kapitalnu izgradnju. Zagrebačka županija je ove godine izdvojila 12 milijuna kuna za nabavu osnovnog kompleta za učenike osnovnih škola s područja županije, što je znak skrbi o demografiji i stvaranju što kvalitetnih uvjeta za njihovo obrazovanje.